Vrijeme je za posljednje ovotjedne vijesti CMC televizije. Nakon dalmatinske večeri u Ljubljani, Mladen Grdović stiže na Rujan Fest. Prvim danom jeseni stiže i nova sezona Dalibor Petko Showa. Luce, prva autorica nove emisije HD Zampa, Autogram. Prošla je godina od kada nas je napustio maestro Pero Gotovac. Ja poželim noćas, oči moje da vam ne. Da popularnost dalmatinske pjesme prelazi granice Lijepe naše, najbolje dokazuje Dalmatinska večer, održana u glavnom slovenskom gradu Ljubljani. Dvije klape i jedna glazbena diva te apsolutni kralj zabave Mladen Grdović uspjeli su rasplesati, raspjevati i oduševiti slovensku publiku. U centru smo Ljubljane, bila je prava fešta, to je bila naša Meri Setinić, klapa Iskon, klapa Kampanel i ja na kraju. Jeste zadovoljni? Da! Mislim da je bilo lijepo, podijelili smo svako po jedno 15 pjesama. Ja sam svojom grupa Romantik, evo, svi su veseli. Te su imali poznate pjesme, tu su ove dvije sjajne klape, Mlade, tako da ne može bilo što, mora publika reagirati. Pjesme svi znaju, atmosfera je krasna i tako. Ne viđamo se tako često, pa je onda tako s jednim mali otklonom vremena još ljepše. Mladenovi brojni hitovi garancija su prave fešte, što je i pokazala Ljubljanska dalmatinska večer. Jednaki tulum naš se popularni glazbenik sprema napraviti i na pozornici Rujan Festa na Bundeku ove nedjelje. Rujan Fest je u Zagrebu jedan od najvećih fešta. Mislim da će biti prepuna dvorana, to ja mislim da će biti šator. I mislim da će to biti ono što uvijek očekujemo na Bundeku. Koliko se neke pjesme uvuku pod kožu publike zna Meri Cetinić, čiji nastupi nikada ne mogu proći bez pjesama koje su je obilježile karijeru. Ja sam presretna što imam takvih pjesama koje toliko dugo traju, koliko svi znaju, svi vole pjevat, tako da sam ja zbilja, ono, to je jedan divan osjećaj kad možeš neke svoje hitove podijeli s publikom, s ljudima i vidiš da oni ti svi to uživaju pjevati. To je stvarno za nas najveća sreća. S reakcijama publike sretan je i Mladen. Omiljeni pjevač i kralj zabave tijekom svoje 40 godina duge karijere skupio je toliko hitova da im se gotovo pa ne zna broj. Među njima nalaze se i brojne suradnje s drugim glazbenicima, koje su nedavno objavljene na njegovu novom albumu posvećenom duetima. Zato što sam imao duete skoro sa svima. Kada je Kroacija rekla, Mladene, ja mi zdajima na 12 ili 14 pjesama. Dueti sa puno njih, sa svim hrvatskim pjevačima, koji su čak neki malo stariji od mene. Prvim danom jeseni stiže i nova sezona Dalibor Petko Showa. Ove nedjelje u 15 sati najzabavniji televizijski dnevni boravak ponovno postaje mjesto susreta zanimljivih gostiju i svirke uživo. Petko se pobrinuo za sjajan početak nove sezone te je u goste pozvao jednog od najpopularnijih domaćih pjevača i zabavljača. Odmarali smo se dosta preko ljeta i sad puni energije se vraćamo u novu sezonu Dalibor Petko Showa i to s Jolom. Odmah u prvoj emisiji u glavu, jedan od najvećih zabavljača, garantira sigurno dobru emisiju. Pjevamo, ova noć je luda i plešemo. Jole već dva desetljeća niže glazbene hitove, a poznat je i kao jedan od najvećih veseljaka na našoj estradi. Ja mislim da Jolu znam od prve godine karijere i evo sad se zaokružila brojka, 12. listopada će se slaviti u Ciboni, a nekako uvertira će biti upravo u našoj emisiji, jer najbolji svog repertoara je odabrao evo, upravo za svirku uživo i veselimo se ovoj nedelji.
Omiljeni voditelj za svoje je goste osmislio posebne zadatke. Potrudili smo se da nekako izazovi budu još bolji u ovoj sezoni, pa ćemo koristiti sve. I zube, i ruke, i noge, i glavu, uz naše goste. Nova sezona emisije Dalibora Petka stiže na male ekrane, stoga na starom mjestu i u isto vrijeme budite i ovo nedjeljno poslijepodne. Stvarno će biti šaroliko društvo, glumica Katarina Baban, modna dizajnerica Aleksandra Dočinović, bit će tu grupa Zaratino, Klapa Rišpet i stiže nam Milan Terze s kojim je Jole počeo svoju karijeru. Tako da budite ove nedjelje u Simsi. Ima nas posuda, slavimo. Ruke su u zraku i svašta se događa u mraku. Od idućeg tjedna, od ponedjeljka do petka u podne, te subotom i nedjeljom u podne i 18 sati, pogledajte Autogram, novu emisiju koju donosimo u suradnji s HDS ZAMP-om, a u kojoj vam predstavljamo mlade autore. Zahvaljujući 3 sezone emitiranja projekta Moja pjesma, otkrili smo mnogo o autorima i nastanku 120 velikih pjesama, a sada je došao red i na mlade kreativce. Svoj autogram prva nam je udjelila Luce. Luce, mogu li te nešto pitati? Možeš, ali imaš minutu. Što si htjela biti kao mala? Pjevačica, frizerka, svašta. Zadnji album koji si kupila? Josipa Lisa zdobila. Najdraži kostim za maškare? Bila sam koklinka ruže, imala sam ogromnu spužvu na glavi. Tjestenina ili meso? Meso s tjesteninom. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Roditelji, ali najviše tata. Gdje bi voljela živjeti da ne živiš u Hrvatskoj? Irska. Smisli neku poslovicu? Bi, ne bi, znači da ne bi. Sjećaš li se snova ujutro? Uglavnom da. Najdraži domaći pjevač? Oliver. Baviš li se nekim sportom? Hodanje po Jarunu. Imaš li neku fobiju? Klaustrofobiju. Što bi učinila s novcem koji bi dobila na lutriji? Uplatila starcima onak neko masno putovanje. Gubiš li kišobrane? Uvijek. U slobodno vrijeme najviše voliš? Otkrit novu glazbu, dobru ili film. Kiša ili snijeg? Snijeg u svakom slučaju. Vjeruješ li u sudbinu ili misliš da smo sami krojači vlastite sreće? Apsolutno sudbina, uvijek. Gdje ideš na sljedeće ljetovanje? Ovisi koliko ću love imati. Naška je zapravo gotova ti ova minuta, dosta. Što smo još doznali od Luce, pogledajte već idući tjedan. Ćeš shvatiti to, kad se voli da traži se sve. Godinu dana je prošlo od smrti maestra Pere Gotovca. Bio je istaknuti hrvatski skladatelj, dirigent, aranžer i bivši urednik u Jugotonu. Skladao je za kazalište, za TV serije kao što su Naše malo misto i Velo misto. Skladao je šansone. Njegove su pjesme izvodili Matt Collins, Ivo Robić, Boris Dvornik, Vice Vukov, a kao urednik tadašnje izdavačke kuće Jugoton potpisao je neke od povijesnih albuma poput Naši dani, grupe 220, vinil Dnevnik jedne ljubavi, a kao urednik prepoznao je između ostalih talent Miše Kovača. Ja nisam taj, nisam taj, čekaš ti. Prve glazbene spoznaje stjecao je u roditeljskom domu, a temeljitiju poduku u glazbenoj teoriji stječe u gimnazijskim danima uz vrsnog pedagoga i skladatelja Marka Tajčevića. Pohađao je glazbenu školu Vatroslav Lisinski. Ipak tražio je i druge putove studirajući medicinu, povijest umjetnosti te hrvatsku književnost. Studij teoretsko-folklornog smjera na Muzičkoj akademiji u Zagrebu završio je 1955. Po završetku studija dobiva posao u diskografskoj kući Jugoton. Bio je zborovođa umjetničkim društvima Pavao Markovac, Vilim Galjer, Trešnjevka i Vladimir Nazor. Napuštajući diskografiju bez nekih posebnih razloga, početkom 70. prošloga stoljeća prelazi kao dirigent u gradsko kazalište Komedija. Porin za poseban doprinos hrvatskoj diskografiji dobiva 2000. i još mnoge, mnoge druge nagrade primio je za života. Malo misto u duši je uvijek čisto, jer sveća mu na um sine, čini da mu vrijeme mine.